Lukavac i Živince prve su općine u Federaciji Bosne i Hercegovine koje su sa mrežom Account potpisale memorandum o saradnji koji za cilj ima što transparentnije zapošljavanje u javnim općinskim institucijama i ustanovama. U narednom periodu u spomenutu nevladnu organizaciju bit će izrađen model pravilnika o zapošljavanju, premještanju u javnoj upravi, javnim preduzećima, institucijama i sistematizaciji radnih mjesta. Najvažnija je transparentnost, znači da to bude jednostavno način na koji će svi oni koji učestvuju znati da su njihova prava tu zaštićena i da neće postojati način da se to eventualno završava negdje iza zatvornih vrata ili nekim uskim krugovima, nego zaista da će to morati biti vrlo transparentno, vrlo javno obznanjeno i način kako su oni izabrani mora biti vrlo jasan, da tačno zna zbog čega neko jeste primjen, eventualno zbog čega neko nije primjen. Da se izbjegne mogućnost jednostavno ovih situacija u kojima smo svi svjedoci da ljudi dolaze jednog dana samo zatekli nove kolege na radnom mjestu, uopće ne znam ni koji je dobio, ni na koji način i zbog čega. Primjena ovog pravilnika o zapošljavanju na području općine Lukavac bit će primijenjena na konkurse koji su u toku. Želja je da se ulije nada ljudima da je itekako bitno učiti, postizati rezultate, imati znanje koje će biti cijenjeno, ističe načelnik Delić. U ovom trenutku ja kao načelnik mogu za mene najviše zanima od ovih četvora koji će biti primjeno, kako ćemo najveći učinak imati. Pri tome mi nije bitno koja je stranka, koja je familija, odakle je i slično. Mi ovdje želimo da najbolji kandidati prođu. Nije ni ovdje isključena utjecaj općine, dakle općina će formirati komisiju, bit će intervju u toku procedure. Dakle, tu su moguće neke subjektivizam i neke interpretacije, ali one će biti svedene u istinu na najmanju moguću mjeru. Dakle, u tom smislu će članovi mreže Account pristovati takvim intervjuima, imat će svoje stavove naspram tih činjenica, tako da mislim da je to neka vrsta provjerljivosti, tako da neko ko želi raditi u skladu sa zakonom i transparentno, ja evo želim vjerovati da svi načelnici to žele, da im je u interesu, ne bi trebalo da se ovoga plaše. S druge strane, evo ja ću ići otvoreno i u slučaju nekog pritiska koji nije korektan, ne vole načelnici pritisak, ne vole načelnici da nosi pogrešne odluke. I ovo je mehanizam koji može i samim načelnicima osigurati neku vrstu zaštite u njihovom postupanju, naravno uz uslov da žele postupati ispravno. Mi smo izabrali teži put, ali sigurniji, bolji i kvalitetniji za naše građane. Vjerujte, drago mi je da postoje ćelije koje mogu poslati jasnu i pozitivnu poruku našim građanima da se nešto mijenja nabolje. Ja sam malo prije i na preskonferenciji govorio o tome da imamo puno javnih ustanova koje ne raspisuju konkurse uopšte i primaju ljude. Dakle, moramo dati jasnu poruku. Smatram da mi iz lokalne zajednice smo dužni i obavezni prema građanima i mislim da je ovo najispravniji put da inicijativa krene iz lokalne zajednice prema višim nivoima i da se promijeni taj famozni zakon u federalnom parlamentu koji diskriminira, daje zaista prava ljudima da određuju ljudskim sudbinama. Dakle, ovo je direktno mogućnost da smanjimo koruptivna djelovanja prilikom prijema i da ukinemo nepotizam u potpunosti. Oba načelnika zajedno sa predstavnicima mreže u borbi protiv korupcije Account su izrazili želju i nadu da će se ovaj projekat proširiti na cijelo područje Federacije pa i države Bosne i Hercegovine, kako bi se nivo nepotizma i korupcije koji izjeda naše društvo sveo na podnošljiviju mjeru.